Poštovane kolegice i kolege, dragi gosti, dobrodošli u Novinarski dom na 24. svečanu dodjelu nagrade Velebitska degenija. Velebitska degenija tradicionalna je nagrada Zbora novinara za okoliš Hrvatskog novinarskog društva za najbolje novinarske radove s područja zaštite prirode i okoliša. Sponzor ovogodišnje dodjele nagrade je HEP. Ova prestižna nagrada ime je dobila po endemičnoj biljci žutih cvjetova, najrjeđoj vrsti velebitske i hrvatske flore. Raste samo na otpornom staništu Velebita, svojim korijenom prodire duboko u kamen, iz njega crpi snagu, odoljeva suši i velebitskoj buri, jedinstven je simbol izdržljivosti i opstanka. Dopustite mi da pozdravim na početku predstavnike HEP-a, predstavnike Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, zatim predstavnike Ministarstva kulture i medija, Grada Zagreba i gradonačelnika Koprivnice Mišela Jakšića. O ovogodišnjim je nagradama odlučivao ocjenjivački odbor u sljedećem sastavu: Lidija Komes kao predsjednica, Silva Celebrini, Marina Bujan, Mirko Janković, Koraljka Eterović, Davorin Marković i Lidija Tošić. Pozivam predsjednicu Zbora novinara za okoliš Hrvatskog novinarskog društva i predsjednicu ocjenjivačkog odbora, gospođu Lidiju Komes. Evo, od srca vas sve pozdravljam, dragi prijatelji, posebno sve kolegice i kolege novinare i sve naše goste na današnjoj svečanosti Velebitske degenije, rekla bih na svečanosti novinarskog pera, borbe za istinu i posebno borbe za prirodu i okoliš. I još jednom pozdravljam i sve vas spomenute predstavnike resornih nam ministarstava i gradova. Vjerujem da ćemo sada, kada pandemija prolazi, još više surađivati i raditi upravo na zajedničkoj komunikaciji i na edukaciji svih naših građana kako čuvati svaku kapu vode, svaki zeleni list. Doživjeli smo nedavno i odlično putovanje u Međimursku županiju, upravo ga je organiziralo Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja. I iako smo kao novinari već bili upoznati s ovim prostorom Mura, Drava, i mnogo toga smo doznali. Zajedno sa vama, stručnim ljudima, treba nam još takvih studijskih putovanja, tribina, okruglih stolova. I nadamo se da ćemo ih kao HND i Zbor novinara za okoliš zajedno s vama i ostvariti. Ja moram sada za realizaciju današnje svečanosti želim zahvaliti timu tajništva HND-a, našoj Ivi, Emi, Mateji, Moniki, koje su u svakodnevni posao vodile brigu o svim vašim prijavama, o primanju radova koji su stizali na natječaj, do organizacije ove svečanosti. Posebno zahvaljujem našem 7-članom žiriju koji nije štedio trud i vrijeme. Detaljno smo proučili sve pristigle radove, diskutirali o njima, odlučivali većinom glasova ili jednoglasno o pobjednicima. Na ovogodišnji natječaj koji je bio raspisan od 11. travnja do 11. svibnja stiglo je 45 kandidatura sa 89 radova. Neke kandidature bile su i timske po više autora, a također i veći broj radova, posebno fotografija. Konkurencija je bila najveća, dakle, u fotografijama, u tisku, internetu i televizijskim reportažama. I samo da još spomenem teme, one uznemiravajuće teme s kojima se moramo suočiti. Globalne klimatske promjene i naša upitna klimatska budućnost, nerazvrstavanje otpada, ilegalni deponiji, zatrpavanje šuma, rijeka, mora i podmorja smećem, šume koje nestaju, močvare koje nestaju i mnoga još staništa. Zatim krivolov divljih životinja, ptica pjevica, izumrle i ugrožene vrste biljaka i životinja, invazivne vrste koje gotovo nezaustavljivo potiskuju naše domaće. Zaista nije bilo lako odlučiti među najboljima o najboljima. Do ovog trenutka imena pobjednika su bila pod embargom, a sada ih objavljujemo na našoj svečanosti, izravno na internetu, YouTubeu i u ostalim medijima. Ja mislim da će riječ preuzeti naša Ivana Radalja-Skrušlin. Ivana, prije nego dođeš, ja moram reći da su ovaj aranžman za naš svečani stol i bukete za pobjednike
kreirali učenici završnog razreda 4. razreda agronomske škole, darovali su nam ove bukete jer oni posebno cijene prirodu, imaju prekrasan vrt i bili bi ovdje s nama zajedno sa svojim ravnateljem i profesoricama da upravo ne polažu maturu danas. Držimo im palčeve. Hvala lijepa. Hvala lijepa kolegici Komes. Ja pozivam sada i predsjednika Hrvatskog novinarskog društva, gospodina Hrvoja Zovka, da nam se obrati. Hvala Ina. Drage kolegice i kolege, dragi gosti, ja vas srdačno pozdravljam i dobrodošli u Novinarski dom, u Hrvatsko novinarsko društvo, središnje mjesto naše profesije. 24 godine jedne nagrade nije malo, 24 godine je već ozbiljna brojka i mi vjerujemo da će još godinama i godinama i godinama trajati nagrada Velebitska degenija na koju smo mi u HND-u jako ponosni, a broj prijava koje dolaze, broj kandidatura, svjedoče koliko je ona našim kolegicama i kolegama važno i kad pogledamo ove 24 godine listu dobitnika, ali i listu i oni koji su prijavljivali svoje radove, to je onako zbilja impresivno. I zbilja je ovo važna novinarska nagrada. Ja se u ime HND-a zahvaljujem kolegicama i kolegama iz zbora HND-ovog za okoliš, zahvaljujem se žiriju, zahvaljujem se tajništvu HND-a na organizaciji, na pomoći da se ovo sve ovako lijepo, veličanstveno organizira ovaj događaj danas kojim svi svjedočimo. I drago mi je da ova nagrada ima svoj humanitarni karakter i drago mi je da je tu i gospodin predstavnik, naš dobri prijatelj iz Sisačke bolnice. Ja bih molio da veliki pozdrav na gospodina Dujmovića i Sisačku bolnicu i nadam se da će ova država konačno početi obnavljati bolnicu, uložiti u bolnicu i u zgrade, kuće ljudi u Sisačko-moslavačkoj županiji, da neće proći idući 24 godine kad budemo na 48. dodjeli Velebitske degenije pa da budemo slušali iste priče, nažalost istinite. Još jednom hvala svima, čestitke nagrađenima i iz ovog mjesta još jednom pozivam sve kolegice i kolege da se prijave i za iduće godine, čestitke onima koji su dobili, onima koji nisu, nažalost nemoguće da svi dobiju iako je konkurencija jako velika. Čuvajmo okoliš, čuvajmo prirodu i čuvajmo našu novinarsku profesiju. Živjeli! Hvala lijepa kolegi Zovku. Sad slijedi jedan mali pretek. S nama su i mladi glazbenici iz etno sastava Balkalar, pa pozdravite i njih.
Mladi etno sastav Balkalar zaslužili su da ih nagradite pljeskom. Uz ovaj doživljaj glazbe od samoga početka ugođaja ove današnje svečanosti oplemenjuje i onaj vizualni. Vidite, izložba akvarela Gordane Špoljar-Andrašić, Green and the Space Between, koji naš pogled usmjeravaju na krošnje stabala, na grane i lišće, na zelenilo i sve kukce koji se ondje nalaze i pružaju nam poseban uvid u bogatstvo raznih vrsta koje nas okružuju, a za koje često ostajemo slijepi. Gordana Špoljar-Andrašić, umjetnica i povjesničarka umjetnosti rodom iz Koprivnice, članica Hrvatskog društva likovnih umjetnika, do sada je svoja djela izlagala u Hrvatskoj i inozemstvu na velikom broju skupnih i na više od 60 samostalnih izložbi. Eto je u prostorima ove prelijepe velike dvorane Hrvatskog novinarskog društva na svečanoj dodjeli Velebitske degenije. Budući da je riječ o degeniji, posebno rijetkom endenskom cvijetu, kao i o posebnim nagradama za izuzetno kvalitetna novinarska ostvarenja, upravo o zaštiti prirode i okoliša, pročitat ću iz kataloga ove izložbe samo jednu informaciju koja nikoga od nas neće ostaviti ravnodušnim. Otuđivanje od prirode i prirodnog svijeta danas postaje sve očiglednije. Ne samo da izumiru vrste, izumiru i riječi. Zapanjuje podatak da je poznati rječnik engleskog jezika, Oxford Junior Dictionary, iz svojeg popisa još prije 10 godina izbacio riječi koje se odnose na mnoge biljne vrste poput vrbe, maslačka, potočnice, žira i da se taj trend, nažalost, nastavlja i danas. Na sreću postoje oni snažni pojedinci, pjesnici, znanstvenici, novinari, slikari koji se tome odupiru. Jedna od njih upravo je Gordana Špoljar-Andrašić koja nas svojim slikama vraća prirodi, krošnjama, pticama i najsitnijim bićima poput kukaca. Pozdravimo pljeskom umjetnicu i u duši zaštitnicu prirode, ekologinju Gordanu Špoljar-Andrašić. Hvala vam lijepa. A sada da čujemo tko su ponosni dobitnici Velebitske degenije za 2021. godinu. Malo dalmatinsko mjesto s propalom tvornicom i desetljećima starim problemom koji zagađuje okoliš. Ništa neobično za hrvatske uvjete, reći ćete, ali emotivna priča o verbalnom ratu, u Dugom ratu, međusobnim tužbama i životu mještana koji godinama udišu nečisti zrak, osvojila je glasove ocjenjivačkog suda, novinarske nagrade Velebitska degenija u konkurenciji značajnog broja vrlo dobrih televizijskih priloga i emisija. Priča je to o troski za koju strani investitori tvrde da nije opasna, a mještani tvrde da im narušava zdravlje. U emotivnom nastupu mještani stoga predlažu investitoru da sam popije vodu s troskom ili se njome pospe jer se njima to desetljećima događa mimo njihove volje. Posljedice za zdravlje osjećaju svi pa i mala djeca. Ana Malbaša uspjela je u 13-minutnoj reportaži Troska u Dugom ratu, objavljenoj u emisiji Nove TV Provjereno, objasniti ekološki, zdravstveni i ekonomski aspekt priče o propaloj tvornici Ferolegura, njezinom opasnom otpadu, skrivenim namjerama i borbi mještana za zdrav i kvalitetan život. Emisija je potaknula neovisne analize koje su pokazale premašene vrijednosti 4 spoja opasnost za zdravlje, a pokrenula je i izgledno rješenje problema. Istraživačko, sveobuhvatno novinarstvo koje pogađa bit problema, traži uzroke, govori o posljedicama i senzibilizira javnost kada je riječ o ekološkim temama, od neprocjenjive je važnosti u borbi za kvalitetan i zdrav život i očuvanje planeta, što potvrđuje i ova priča. Propala tvornica usred malog dalmatinskog mjesta. Ostali su jedino deseci tisuća kubika troske. Desetljećima nitko ništa ne poduzima. Novi vlasnici tvrtke koja želi predstaviti projekt privremen primjeren ovom vremenu jer je ona iz 2012. Hoćete šutiti? Umuknite. Mogu ja isto reći da vas je sram. Samo istinu govorim. Uzrok sukoba su tone troske, to jest otpadnog materijala koji nesaniran stoji godinama, potencijalno ugrožava ljudsko zdravlje. I'm a mother of 2 sons. I'm watching from my balcony the heaps, huge piles of this dangerous when it enters my lungs for 10 years and the lungs of my children. Stanovnike Dugog rata posebno je uznemirila tvrdnja investitora da troska nije opasna. If this is not dangerous, drink it.
spray it onto yourselves. Let's move to Hollywood and do something dramatical. Just like Erin Brockovich, I'm going to put this into your glasses. So try, consume what we consume. Look, it's a dust. Zaslužuje pljesak. Uz podršku HEP-a kao sponzora Velebitsku degeniju u kategoriji televizijskog novinarstva dodijelit će članica ocjenjivačkog odbora Silva Celebrini, a nagradu dobiva Ana Malbaša. Prije svega bi se zahvalila redakciji Provjerenog i Nove TV nominacije, a onda i želim što se baš odlučili u ovoj reportaži dati nagradu ove godine. Ja bih posvetila svim stanovnicima Dugog Rata koji dugi niz godina žive uz gomile ove nezaštićene i nesanirane troske. Njihove priče su zaista dotakle i mene, mislim imati na Peću Moskarevac, jer smo se potrudili na terenu. Drago da su tu predstavnici ministarstva gospodarstva i održivog razvoja i evo, očekujem izjavu uskoro i od njih kada će točno okrenuti sanacija. Hvala još jednom. Hvala lijepa Ani, čestitke od svih nas. Uz podršku HEP-a prelazimo na kategoriju tisak i internet. Dobitnik Velebitske degenije u kategoriji tisak i internet za reportaže objavljene u sklopu projekta Skuba Skener u Jutarnjem listu je Srđan Vrančić. Molim kolegu Zovka da uruči nagradu Leonardu Vrančiću, sinu pokojnega kolege. Prije što se Leonardo obrati, ja samo želim reći da je u ime Zbora za okoliš i HND-a da je otišao jedan od nas najboljih, naš man na kojeg smo ponosni, kojeg nikad nećemo zaboraviti i kojim velika hvala Srđanu Vrančiću Vranim na sve što je dao za novinarsku profesiju. Vrana, hvala ti, nadam se da si ponosan kao što je tvoj sin i cijela obitelj, svi koji ga znaju. Hvala ti, nećemo ti nikad zaboraviti. Ja vas lijepo molim još jedan veliki pljesak za velikog novinara. Hvala vam lijepo, hvala. Moram dati ova nagrada je jako puno značila. Mislim da je dobiva treći put. I ne znam puno o tom projektu. Što se tiče Skuba Skenera, ja sam samo radio logo, znam više o dizajnu. Ali ima jedna anegdota koju on volio često podijeliti s ljudima kad sam ja bio mali. Uvijek je volio da idemo reciklirati, da odvajamo otpad i to i često me vodio da recikliramo boce, da nosimo na kauciju. I mene je to uvijek bilo sram pred prijateljima, jer je park bio blizu, svi su mi se smijali. Znaš tako zaslužuje tu degeniju je zato od mene napravio ekologa i mislim da je na puno drugih ljudi djecu. Eto, hvala. U protekloj godini pokrenut je projekt Jutarnjeg lista Skuba Skener. Prvi je put nizom članaka, praćenih fotografijama i video prilozima, javnosti sustavno predstavljeno podmorje od Rovinja do Dubrovnika. Otvorene su mnoge problematične teme Jadrana, ali je i predstavljena i njegova ljepota i vrste koje tu obitavaju. Srđan Vrančić u projektu je sudjelovao od ideje do realizacije. Kao pasionirani ronilac osmislio je i pokrenio projekt 2021. godine, objavljivajući nikad viđene fotografije Jadranskog podmorja.
Osim kao samostalni autor svih tekstova, on je uz kolegicu Ivanu Nobilo i kolegu Božidara Vukićevića autor i velikog dijela fotografija i videoklipova. Otvorili su i upozorili na teme važne za očuvanje Jadrana, na najezdu invazivnih vrsta, zatopljenje mora, sidra koja oru po poljima Posedonije, vrste koje nestaju iz Jadrana ili se ponovno pojavljuju, kao i utjecaj turizma na zaštićene vrste. Njihov je zaključak: Jadran je jedno od najljepših mora u Europi, ali neće moći još dugo odoljevati zagađenje. Na to je svojim argumentiranim i emotivnim tekstovima upozoravao i Srđan Vrančić-Vrana i omogućio nam uvid u jedan paralelni svemir. I čitatelji su to znali cijeniti, jednako kao i ocjenjivačko povjerenstvo za nagradu Velebitska degenija, koju ove godine, nažalost, posthumno osvojio kolega Vrančić. Srđane, kao što vi koji ponirete u morske dubine uvijek tvrdite, ronjenje je aktivnost koja nas najviše približava bestežinskom stanju, odnosno boravku u svemiru. U takvim uvjetima ograničenog boravka, bez stabilnog oslonca u 3 dimenzije, potreban je izuzetan napor i koncentracija za obavljanje zadataka. Ti si, Srđane, svoj zadatak u plavim dubinama Jadrana, i ne samo Jadrana, nego i svjetskih mora, obavio. Sa stjenovitog, ponosnog Velebita motrila je na tebe jedinstvena Velebitska degenija. Neka te i sada sa vrhova naše najljepše i najduže planine ponad Jadrana prati u visine svemira.
Hvala vam. Ove godine ocjenjivački odbor većinom glasova odlučio ne dodijeliti nagradu za radijsko novinarstvo, dok su u kategoriji tiska i interneta dodijeljene 2 nagrade ravnopravno 2 kandidata. Kolega Andrej Dimitrijević Velebitsku degeniju dobiva za tekst "Kraj Samobora mimo dozvole skladištili 2000 tona smeća. Inspektorat reagirao nakon Telegramove istrage." Objavljen 1. srpnja 2021. godine na portalu Telegram.hr. Andrej Dimitrijević prošle godine više mjeseci istraživao zašto je tvrtka Royal Media iz Zagreba, koja se bavi gospodarenjem otpada, dobila nekoliko natječaja za koje je smatrao da su namješteni ili u krajnjem slučaju upitni. Daljnjim je istraživanjem otkrio da su u svom skladištu u Vrbovcu Samoborskom, pokraj Samobora, odmah do vodozaštitnog područja u naseljenom mjestu tik do dječjeg igrališta nagomilali čak 4000% više otpada od dopuštenog prema dozvoli. Otpad se nalazio na otvorenom i nije bio prekriven folijom. Dimitrijević je alarmirao Zagrebačku županiju, grad Samobor, Državni inspektorat i Ministarstvo gospodarstva i zaštite okoliša. Rezultat? Tvrtki Royal Media oduzeta je dozvola za gospodarenjem otpadom, a vlasniku je naloženo da otpad ukloni i plati pozamašnu kaznu. Zahvaljujući novinarskom istraživačkom radu kolege Andreja Dimitrijevića, Vrbovec Samoborski je slobodan od otpada. Tvrtka Royal Media je kasnije dobila natječaj za zbrinjavanje otpada u Zagrebu, ali se u javnosti stalno naglašavalo kako je riječ o tvrtki koja nije adekvatno zbrinjavala otpad na odlagalištu pokraj Samobora. Pravo je pitanje koliko bi se taj otpad još tamo gomilao i bili odgovorni, bili kažnjeni da nije bilo upita medija. Stoga je za svoj uporan i uspješan istraživački novinarski rad Andrej Dimitrijević prema jednoglasnoj odluci ocjenjivačkog odbora također osvojio nagradu Velebitska degenija u kategoriji tisak i internet. Stoga je za svoj uporan i uspješan istraživački novinarski rad Andrej Dimitrijević prema jednoglasnoj odluci ocjenjivačkog odbora također osvojio nagradu Velebitska degenija u kategoriji tisak i internet. Sve je jasno, jel da? Dobitnik Velebitske degenije za tisak i internet je novinar portala Telegram Andrej Dimitrijević. Molim predsjednicu ocjenjivačkog odbora Lidiju Komez da kolegi uruči nagradu, a sponzor i ove nagrade je HEP. Čestitke još jednom, a mi prelazimo na posljednju kategoriju, fotografiju. Ivana Nobilo svojom slojevitom fotoreportažom obuhvaća opasna zagađenja hrvatskog podmorja, koja se godinama ne rješavaju, a pogubni su za našu floru i faunu, kao i kvalitetu cjelokupnog ekosistema. Njezine fotografije nastale u akvatoriju Visa pokazuju žalosni suživot morskih stanovnika sa odbačenim otpadom koji je završio u moru.
škarpina s udicom i plastikom koje se nikada neće moći osloboditi, ježinac pod teretom limenke koju je netko nehajno odbacio nakon što je ispio sok, drugi u smrtonosnom zagrljaju odbačene kutije cigareta. Jeste li znali da kemikalije iz opuška mogu ubiti 50% riba koje su im izložene samo 4 dana? Mnoge od tih životinja u našem se otpadu zaglave i uginu, druge ga progutaju i uginu, no neke se vrste nastoje prilagoditi novim uvjetima, pa te naše grozote nose na sebi ili u njima žive. Nekim vrstama to uspije, drugima baš i ne. Porast onečišćenja i zagađenja podmorja iz godine u godinu sve je veći, a fotografije nagrađene autorice Ivane Nobilo jasno ukazuju na sve prisutnu činjenicu da nismo pošteđeni globalnog narušavanja okoliša. Dok je glavni interes zajednice, vođen zaradom i kapitalom, uglavnom usmjeren na povećanje broja posjetitelja, kao da svi zajedno gubimo percepciju prirodnog habitusa živog podmorja, jer ga naprosto ne vidimo i ne doživljavamo. Ivana Nobilo svojim radom ukazuje na veliku povezanost između ljudske nemarnosti i postupnog uništavanja okoliša i prirode, na opasnosti koje nam prijete. Njezine prekrasne, ali tužne fotografije zaista potiču na razmišljanje o promjeni ponašanja prema dubinama Jadrana. Dobitnica Velebitske degenije za fotografiju, fotoreportažu objavljenu u sklopu projekta Scuba Scanner je Ivana Nobilo. Pozivam gospođu Tatjanu Obučina, voditeljicu službe za zaštitu zraka i klimatske aktivnosti, da uruči ovu nagradu, čiji je HEP ponosni sponzor. Drago mi je da je ova nagrada proizašla iz projekta Scuba Scanner koji se zajedno i ponosno mogu reći da projekt dalje je brana. Čestitke Ivani još jednom. Svečana dodjela Velebitske degenije već tradicionalno nastoji promovirati vrijedne projekte i akcije. Jedna od njih je pomoć u potresu teško oštećenom odjelu pedijatrije Opće bolnice Sisak. Ovogodišnju će nam humanitarnu akciju predstaviti kolegica Lidija Komes, predsjednica Zbora novinara za okoliš Hrvatskog novinarskog društva. Ovo je već 3. godina da Velebitska degenija ima svoju humanitarnu dimenziju pod sloganom Zdrav okoliš za naše zdravlje. Sve je u stvari počelo na novinarskom studijskom putovanju po Sisačko-moslavačkoj županiji, gdje smo susreli i odličan tim Opće bolnice Sisak, dr. Ivo Pedišić, pod vodstvom njihovog ravnatelja dr. Tomislava Dujmenovića. A tada vrlo brzo dogodio se potres i gotovo je srušen odjel pedijatrije. Zato smo prošle godine već u suradnji s Akademijom likovne umjetnosti Sveučilišta u Zagrebu odlučili pomoći obnovi dječjeg odjela i to na način da studenti i njihovi profesori, kad se obnovi odjel, oslikaju zidove hodnika i soba s najljepšim motivima Sisačko-moslavačke županije. Odjel još nije obnovljen, mislim da je izrađena projektna dokumentacija. Molim vas, doktore Dujmenović, dođite, predstavite nam vaše kolegice koje su ovdje, dođite i vi, molim vas.
glavna sestra, glavna doktorica pedijatrije. Evo, molim vas, vi ih predstavite. Htio bih sve skupa pozdraviti predsjednika Hrvatskog novinarskog društva, gospodina Zorku, vas, gospođo Komes, sve vas novinare. Već nekoliko godina Hrvatsko novinarsko društvo je konstantno sa našom bolnicom, konstantno nam pomaže. Evo, konkretna je pomoć što se tiče odjela pedijatrije. Kao što znate, tijekom katastrofalnog potresa od prosinca 2020. bolnica u Sisku je teško oštećena. Oštećene su sve zgrade, medicinska oprema, inventar, zalihe lijekova. Oštećen je odjel pedijatrije. Ovdje sa nama je doktorica, voditelj odjela pedijatrije, doktorica Mateja Zlomislić i glavna sestra Ivana Savinci. Taj odjel još nije u funkciji. Kao što ste rekli, izrađena je projektna dokumentacija. Mi se nadamo da će vrlo brzo biti raspisan natječaj i da ćemo u dogledno vrijeme moći primiti sve studente i profesore Akademije likovnih umjetnosti. I još jednom hvala na vašoj inicijativi. Hvala vama. A doktore Dumenoviću, ja sada pozivam redom da nam sa svojim slikama dođu, koje daruju vašoj bolnici, slikarica, dakle, Gordana Špoljar-Andrašić, pa zatim slikar Ivan Andrašić, pa zatim slikar Branimir Dolenec sa svojim vrbama na rijeci ili sa svojom zimom, ne znam, pa također sa svojim slikovnicama za djecu o dječaku Koprivku, koja je također prošle godine odnijela Europsku nagradu za literaturu, pa slikar Dražen Eisenbeiser, molim vas da dođite ovdje sve do naših prijatelja iz Siska. Također molim gradonačelnika Koprivnice, gospodina Mihaela Jakšića da dođe, Mišela Jakšića. Naime, dječjem odjelu Sisačke bolnice ove godine pomažu, tako se zbilo, upravo koprivnički slikari, a Koprivnica je poznata kao grad parkova, najduljih biciklističkih staza u odnosu na veličinu i broj stanovnika, za što su dobili i domaća i europska priznanja. I tako je nekako najprirodnije da nam Koprivnica bude prvi zeleni grad prijatelj u humanitarnoj dimenziji Velebitske degenije. Evo, ja ću zamoliti gospodina Jakšića da kao prvi čovjek svoga grada kaže nekoliko riječi o tome, o ljepoti Koprivnice i o pomoći bolnici. Hvala gospođo Komes, ali mislim da bi bilo puno važnije da su se naši slikari obratili. Dakle, prije svega lijep pozdrav svima vama koji ste danas ovdje. Nama je izuzetna čast da imamo krasne ljude, krasne umjetnike i vjerovatno to sve skupa i tvori Koprivnicu kao jedan zeleni grad koji je okrenut prema budućnosti na način da čuva svoj okoliš, ali i da je spreman pomagati drugima. Puno smo učili od gospođe Komes i svih njezinih suradnika i suradnica. Drago nam je da je to sad sve zeleno prepoznato, ali još nam je danas posebno drago da možemo pomoći onima kojima je to trenutno jako potrebno, a to su naša područja potresena velikim i snažnim potresom, naravno bolnica, pedijatrija i hvala još jedanput svima koji su nas primarno okupili, a nakon toga je sve dalje bilo jednostavno. Uživajte i u ovom danu, ali i u svim budućim projektima, jer mislim da kad gledamo sve ove slike nemamo baš na što biti ponosni, ali možemo biti ponosni na ljude koji su se spremni boriti za naš okoliš, za našu zemlju. Hvala vam lijepo. Hvala vam najljepša, hvala puno. S nama je gospodin dr. Damir Eljuga, predsjednik Hrvatske borbe za Ligu protiv raka. Samo bih voljela istaknuti, gospodin Eljuga, znam da žurite, ali voljela bih istaknuti da Liga za borbu protiv raka i ove godine kupuje sliku za bolnicu ili slike, komplet slika. Hvala vam, dragi prijatelji. Hrvatska Liga protiv raka prošle godine u 11. mjesecu je obilježila 55 godina od svog osnutka i čini koliko najviše može u unapređenju onkološke zaštite u Hrvatskoj. Uistinu, o tome bi mogao jako puno pričati. A ovo budući da se dugo znademo i uvijek rado ovdje dođem u ovaj prekrasni dom i ovaj put će Hrvatska Liga protiv raka, a reći vam iskreno,
baš teško dobiva ta donacijska sredstva, liga, i nije lagano, ali sam se već evo sa mojim ovdje dvije dame malo posavjetovao. Naravno, ja bi volio kad bi liga mogla darovati puno više, ali smo donijeli ovdje odluku 3000 kuna ćemo darovati za obnovu pedijatrijskog odjela, jel tako, koji je stradao. Ono što kažu, zrno po zrno pogača, kamen po kamen palača. Evo, to je jedan skromni doprinos Hrvatske lige protiv raka za ovu nakanu. A ovo što sam gledao, zaštita okoliša, ako štitimo okoliš, onda je to i prevencija za brojne zloćudne bolesti. Od srca vam čestitam, dakle, Hrvatskom novinarskom društvu, vama i svima koji ste ovo sve lijepo, fantastično priredili. Eto. Hvala vam najljepša, hvala puno. Hvala lijepa. Ja vas molim da nemojte otići, molila bih fotografa da ipak poslika sve ove slike i sve nas zajedno, službenog našeg fotografa Ognjena, da ipak vidimo lijepo sve te slike, da imamo za uspomenu. Evo, gospodine Eljuga, budite s nama. Dakle, zahvaljujem. Prije nego nastavimo s programom, dok traje fotografiranje, ja vam moram spomenuti i šapnuti da vas u foajeu dvorane očekuje još jedno lijepo iznenađenje iz Koprivnice, a to je donacija obitelji Krznarić. Kušat ćemo njihov pampa čaj, koji nosi ovo ime iz počasti prema precima, koji su zbog teškog života i gladi početkom prošlog stoljeća otišli u Argentinu i tamo preživjeli uzgajajući čaj. Tradicija se nastavlja, ali čajevi obitelji Krznarić izrađuju se od biljaka uzgojenih na podravskim poljima, a njihova bakina Kamilica, oni su također iz Koprivnice, osvojila je zlatnu svjetsku medalju. Sve će vam u predvoru objasniti vlasnik, gospodin Krešimir Krznarić. Kušat ćemo njihov pelinkovac, Aurora, to je ime rimske božice jutra, buđenja, i brat joj je sunce. Evo, još nam samo trebaju solarne ćelije. Nemojte žuriti, sve vas čeka u foajeu, a naš program se nastavlja. Najavit će nam ili naša voditeljica ili glazbenici. Hvala lijepa. Hvala vama na darovima. Hvala najljepša. Yeah.
Etno sastav Balkalar. Hvala vam lijepa. Dragi gosti, došli smo do kraja ovogodišnje svečanosti 24. dodjele Velebitske degenije, nagrade za najbolje novinarske radove s područja zaštite prirode i okoliša. Zahvaljujemo HEP-u kao sponzoru nagrade. Laureate pozivam na zajedničko fotografiranje. Vas lijepo pozdravljam do sljedeće godine. Hvala vam lijepa.